Dobro vam jutro iz Osijeka, iz Tvrđe. Ja slobodno mogu reći, mi ćemo nastaviti ovaj niz što se tiče gašenja javne rasvjete. Taman kad smo se smjestili i priredili, klik, nema svjetla, tako da smo morali malo improvizirati i naravno narediti ovo naše umjetno svjetlo. Još jedan put vam dobro jutro iz Osijeka, nekako mirna 24 sata za istok Hrvatske. Naime, dogodilo se 6 prometnih nesreća, jedna osoba je lakše ozlijeđena, a vatrogasci su morali intervenirati 2 puta. Ono što vam za ovo jutro donosimo, to je jedna onako lijepa informacija, jedan lijepi događaj koji se odvio jučer na Vukovarskom veleučilištu. Naime, 10 godina je rada i djelovanja Vukovarskog veleučilišta Lavoslav Ružička. Moramo priznati, to je vrlo znakovito, obzirom da je jučer uručen certifikat ISO 9001, koji zapravo potvrđuje kako Vukovarsko veleučilište odrađuje sustavno i kvalitetno. Tim činom Vukovarsko veleučilište je 15. visokoškolska ustanova, odnosno jedno od prvih veleučilišta u Republici Hrvatskoj koje je dobilo ovaj certifikat ISO 9001, što znači rade jako dobro i rade jako kvalitetno. Do sada je Vukovarsko veleučilište iznjedrilo više od 1000 diplomiranih studenata i to u području javne uprave, trgovine i fizioterapije. A kako studenti ne bi odlazili na školovanje u druge gradove, potrudili su se zapravo otvoriti specijalističke studijske programe. Zapravo nisu još otvoreni, bit će, što znači da će nakon 3 godine školovanja još ove dodatne 2 moći odraditi u gradu Vukovaru. Ovaj čin za nekoga nije toliko znakovit, ali za Vukovarce i vukovarsku akademsku scenu pak je. Samim time znajući da je prije nepunih 25 godina grad Vukovar bio u potpunosti razrušen, a danas u 2015. godini jedna jedina visokoškolska ustanova u gradu Vukovaru prima certifikat za kvalitetu. Toliko za ovo prvo javljanje od nas. Mi ćemo u drugom i dalje ostati u Osječkoj tvrđi. Vodimo vas u Muzej Slavonije, a kojim povodom naravno vidjet ćete ako ostanete s nama. Za sada toliko i lijepi pozdrav. Koja je to veza koja povezuje kalodont, žarulju, bicikl i Julije Knifera, primjerice? Odgovor smo došli potražiti u Muzeju Slavonije ovdje u Osijeku, a ja za ovo drugo javljanje pozdravljam ravnatelja Muzeja Slavonije Osijek, gospodina Denisa Detlinga. Dobro vam jutro. Dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledateljima. Moramo naravno naše vjerne gledatelje obavijestiti kako smo došli ovdje u muzej, zapravo popratiti izložbu koja će biti svečano otvorena večeras u 17 sati i 30 minuta. Naziva Osječko. Što vas asocira kada kažete Osječko? Jo, teško pitanje. Puno je stvari koje asociraju sa Osječkim, no što je toga? Teško bismo odabrali. To je kao kad pitate koji biste možda predmet kao najdraži ovdje u muzeju odabrali. To je vrlo teško pitanje. Koji biste predmet odabrali u muzeju kao nešto najvažnije i kao nekakav recimo sinonim za grad Osijek? Sinonim za grad Osijek, no što je sinonima za grad Osijek? Mi ovdje na ovoj izložbi ćemo izložiti samo jedan mali izbor onoga što bismo mogli povezati sa Osijekom. Spominjali ste Knifera, spominjali ste kalodont kao takav. Međutim, mnoštvo je tu nekakih proizvoda koje možemo vezati uz Osijek, koji su nastali ovdje u Osijeku, ali ne samo proizvoda. Mnoštvo je toga i onoga duhovnog, nematerijalnog koje nastaje ovdje u Osijeku ili nastajalo u samome Osijeku. Počnemo mi od početka i od kuhača. Spomenimo se i kuhača, spomenimo se i Julija Njikoša. Spomenimo je ovdje i prve enciklopedije koje je tiskana ovdje u Osijeku. Možemo i nju spominjati. Tako da mnoštvo je tu stvari. Pa i prva opće ilustrirana knjiga tiskana u Hrvatskoj, tiskana ovdje u Osijeku u 18. stoljeću. Trenutno se nalazimo u sobi, možemo reći, pokućstva, je li tako? Ajmo tako reći. Dakle, duga je bila tradicija izrade pokućstva ovdje u Osijeku. Nažalost, ta tradicija je izostala, jedino se spominje ovdje u muzeju. Tako da je ovdje krećemo, dakle, nešto od novijih vremena, od mobilije, a prelazimo polako prema Povišilu i Kajzeru, negdje sa početka 20. stoljeća, i zalazimo evo sve negdje do 18. stoljeća, te jedne duge tradicije izrade samog pokućstva. Osim pokućstva, tu je mnoštvo i metalo privrede i prerade samoga metala. Naime, na ovoj izložbi želja nam je bila da obuhvatimo doista cijeli jedan raspon
od prapovijesti do današnjeg dana, tako da u nekim drugim prostorijama možete vidjeti doista od prapovijesti, od obrade, ne znam, keramike, od obrade metala iz razdoblja, dakle, samog antičkog Rima, pa do današnjih dana, do tvornica poput Olta ili nekih drugih obrtičkih radnji. Toliko puno toga je izloženo ovdje u muzeju. Nama je žao što moramo pričati nekako o svim proizvodima koji su nastajali u gradu Osijeku u prošlom svršenom vremenu. Je li žao vama, muzelcima? Naravno da je žao. Voljeli bismo da te neke stvari i dalje funkcioniraju. A s druge strane, dakle, evo, spominjam se ovdje u muzeju, samim time, dakle, i mi imamo priliku pokazati ovu bogatu baštinu. Naime, mi ćemo na ovoj izložbi izložiti svega 500-tinjak predmeta, a to je svega jedan promil onoga što Muzej Slavonije ima. Tako da smo morali doista jedan izbora odabrati onoga što bismo mogli vezati uz Osijek. I za sami kraj, nekako najava večerašnje izložbe, večerašnjeg otvorenja, kako sam i rekla, u 17.30. Evo, imate priliku pozvati sve Osječane, ali i one koji su u okolici, neka dođe podržati vaš rad. Dakle, evo, svim građanima grada Osijeka, ali svim onima namirnicima koji su se zatekli u Osijeku, nek dođe evo pogledati našu izložbu Osječku, što je to Osječko, što je to materijalno i nematerijalno nastalo Osijeku, nek dođu, nek uživaju, nek upoznaju Osijek iz jednog drugog kuta. Gospodine Denis, hvala vam puno. Toliko za ovo javljanje iz Osijeka. Dođite upoznati i Julija Knifera, dođite vidjeti i žarulje, dođite vidjeti šibice pa i bicikl. Sve to nastajalo je nekada u zlatno gospodarsko doba grada Osijeka. Toliko za ovo javljanje. Lijepi pozdrav.